Ovih dana smo EPPO-u uručili prijavu sa zahtjevom za istragom nad Brankom Bačićem. Dobivao je novac gotovo jednako kao i Tolušić. Nacional je još prije koji mjesec pisao o tome koliko unosno HDZ-ova administracija bespovratnim milijunima pomaže šefa Ustavnog suda Šeparovića i svog saborskog zastupnika Branka Bačića. 6 milijuna kuna u samo 4 godine otišlo je kao poticaj bivšoj Korčulanskoj zadruzi u suvlasništvu članova obitelji Šeparović i Bačić. HDZ-ova štakorska mreža uhljebljivanja i namještanja poslova premrežila je svaku ulicu u Hrvatskoj. U novoj epizodi nalaze se Branko Bačić, Sanaderov nosač torbi s novcem i njegov kum, predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović. Nama je ovakvo njihovo ponašanje neprihvatljivo. I zato prijavljujemo, javno govorimo i u konačnici se i bavimo politikom protiv HDZ-a. Samo pitanje je li to prihvatljivo i vama, biračima i stanovnicima koji živite u zemlji koju oni sustavno pljačkaju. Dakle, čovjek koji je Sanaderu nosio crne torbe s ukradenim milijunima, koji i dalje nemilosrdno uzima od hrvatskih građana, jedan je od ključnih Plenkovićevih ljudi. Zašto? Jer Plenković nije ništa drugačiji od njih. Nije drugačiji od Gabrijele Žalac, od Darka Horvata, Tomislava Tolušića i sigurno nije drugačiji od Branka Bačića. To je naprosto HDZ i njih treba maknuti sa političke scene. Uzeti im sve što su oteli i privesti ih pred sud. To ćemo napraviti nakon sljedećih izbora.